Na što se Beckijeva rečenica odnosi? Znači, njezina rečenica je, bitno je samo što Alex misli. I to je ono što znamo. Sada, imate dvije opcije. Imate A opciju, ljubav pobjeđuje sve. Alex nju voli i majci je to najbitnije. I B, ljubav je upravo izgubila. Majka potvrđuje da je Alex na njenoj strani jer je Grace doveo u obitelj. Oboje su točne. Jedna je direktna implikacija, a druga je indirektna. Što to znači? To znači da je riječ dana dvosmislenost. Znači, ovaj film je veća razina od ostalih slasher filmova, zato je on svaku rečenicu dili na dva. Ima jednu implikaciju, ali istu tu stvar možeš gledati sa druge strane. Kao na primjer, neko je ovdje bio rekao kao I give you a way out. I sada on misli sa svoje strane, ja znam da će te trebati ubiti, ja ti davam mogućnost da izađeš, a ona misli, on se boji vjenčanja, pa bi moglo biti Kužite? Znači, svaka rečenica u tom filmu je takva.